Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate emisiju Regional Televizije Jadran, Studio Beograd. S nama u gostima je čelni čovjek, prvi čovjek hrvatskog naroda, hrvatske manjine ovdje u Srbiji, gospodin Tomislav Žigmanov. Ja želim dobar dan i dobrodošli ovdje u naš studiju u Beogradu. Dobar dan, pozdravim sve vaše gledatelje u Hrvatskoj. Gospodine Žigmanov, evo, friško ste došli, svježe ste došli nakon izbora za Vijeća nacionalnih manjina, je li tako? Ovdje u Srbiji, mislim da možete biti zadovoljni rezultativa. I više nego zadovoljni. Mi smo ostvarili apsolutnu pobjedu kada je u pitanju novi saziv, četvrti po redu Hrvatskog nacionalnog vijeća. To je manjinsko samoupravno tijelo Hrvatske zajednice, najvažnije naše tijelo kada je u pitanju taj dio područja društvenog života koje se tiču manjinskih prava, znači kulture, informiranja, službene uporabe jezika i obrazovanja. I u tom smislu lista koju je predvodio Demokratski savez Hrvata u Vojvodini, Hrvati u zajedno, koji su činili desetak hrvatskih kulturnih udruga, nekoliko pojedinaca, ostvorila je apsolutnu pobjedu i od 29 vijećnika u novom sazivu naša lista je osvojila svih 29 mjesta. To je posljedica s jedne strane vrlo uspješnog dogovora kod ključnih ljudi i institucije unutar zajednice putem otvaranja prostora i za nove mlađe ljude. I sa druge strane, ona je posljedica i činjenice da je ove godine bio izuzetno složen, zahtjevan i vrlo, vrlo u nepovoljnom društvenom ambijentu sam proces prikupljanja potpisa za elektore. Treba znati gledateljstvo, općinstvo u Hrvatskoj, da Hrvatska zajednica u Republici Srbiji je ove godine išla na posredan način biranja svojeg manjinskog samoupravnog tijela. Kako to izgleda? Još uvijek nismo uspjeli da od 57.900 građana hrvatske nacionalnosti, koliko ih je u Republici Srbiji, u poseban birački popis Hrvatske zajednice upišemo 40% ljudi, to je oko 23.000. Razlog je naravno teritorijalna disperziranost, slaba integriranost Hrvata u Srbiji i naravno ono što često ističemo, strah, nespremnost ljudi da se pred državnim tijelima očituju kao Hrvati i da ulaze u neke evidencije, u popise sa vrlo jasnom, izrečitom opaskom da su hrvatske nacionalnosti. U takvim slučajevima zakon, pozitivni propisi u Srbiji su ostavili mogućnost da se manjinsko samoupravno tijelo bira putem izaslanika, delegata, elektora. Jedan elektor mora prikupiti potpise podrške 40 građana koji su u tom posebnom biračkom popisu, koji se moraju ti potpisi podrške ovjeriti kod javnog bilježnika i onda sa tom svojom prijavom od strane Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu biva registriran kao jedan od onih koji će sudjelovati na elektorskoj skupštini. To je neka vrsta delegatskog sistema. Elektorski način biranja poznaje i demokracija. To nije nužno vezano samo za socijalizam. Sjetimo se samo predsjedničkih izbora u američkim državama i tako dalje, gdje imamo i tu vrstu procedure ili taj način davanja povjerenja onima koji će kasnije suditi proces donošenja odluka. Minimalno je bilo potrebno skupiti 60 potpise za podršku 60 elektora, to je oko 3600 građana je trebalo dati svoju pismenu izjavu da podržavaju neko od ODD. Mi smo uspjeli skupiti potpise za 78, znači za skoro 30% više. Ukupno 5189 potpisa smo prikupili građana hrvatske nacionalnosti za naše elektore. Posebno smo zadovoljni i to sa nekakvom radošću ističemo da smo uspjeli skupiti elektore i sa teritorija dijela Beograda, i Surčina, i Zemuna. Imamo, je li to prvi put ili? To je prvi puta da imamo i Surčina i Zemuna smo ranije imali, a ove godine će imati i vijećnika sa teritorija Surčina. Prvi puta u povijesti imamo elektora iz Banata, on će isto biti vijećnik, tako da cijeli, osim uže Srbije, cijeli prostor etnički koji mi pokrivamo biće napravo reprezentiran u novom sastavu vijeća. Biće vijećnik iz Golubinac, iz Mitrovice, Srijemske, iz Petrova Radina i iz svih područja iz Bačke, znači općine Bač, općine Napatin, to je Sonte, Sombora, Monoštora, Subotice i okolice, svi će biti
na reprezentativni način zastupljen u novom sazivu Hrvatskog nacionalnog vijeća. Treba istaknuti činjenicu da kada sam govorio o nepovoljnom društvenom ambijentu, vidjeli ste da već dulje vrijeme su na najnižoj razini suradnički odnosi ili diplomatski odnosi između Republike Hrvatske i da, Republike Srbije. Da, to je to toplo, hladno, toplo. Sad je neka hladna faza. Tako to. Je, sad je neka hladna faza. Napose od ljeta tih nesporazuma da. Sa imenovanjem od strane predsjednika Republike Srbije, vrste vlasti u Republici Hrvatskoj, je on stavio jednu vrlo nesvakidašnju oštru oznaku da je jedna u Hrvatskoj na vlasti nacistički režim, što je naravno nas onda stavilo jednu vrlo nepovoljnu, kako bih rekao, situaciju i pod takvim jednim snažnim antihrvatskim raspoloženjem u Srbiji. Mi smo ušli u taj proces izbora. Ono što smo imali kao neku vrstu iskustva jeste da je strah bio raširen i napose u manjim sredinama, napose u sredinama gdje je bilo promjena etničkog sastava stanovništva i gdje je bilo određenih vrsta, kako bih rekao, opstrukcija i unutar pojedinih struktura unutar hrvatske zajednice. Na početku izbora došlo je do određenog raslojavanja. Koncept koji je ponudio Demokratski savez Hrvata u Vojvodini sa platformom Hrvati zajedno nije naišao na, kako bih rekao, pozitivan prijem kod svih subjekata unutar zajednice i tu je postala određena vrsta bojkota, tihoga onemogućavanja unošenja zabune u ono što smo mi radili. Međutim, ishodi aktivnosti koje smo započeli početkom rujna jesu takvi da smo mi sakupili potpise za 78 elektora, a druga strana koja je bila unutar sebe heterona, tek 4 potpise. To govori i o složenosti samog procesa prikupljanja. Elektor naći 40 građana koji će otići kod javnog bilježnika, popuniti vrlo složen formular, stajati u redu i takvih 60 za jednog elektora pokazalo se da to je velik posao, da. Tako je. I težak, i izazov. Tako je. Samo tehnička, logistička potreba kada je u pitanju naša lista bila je u nekom grubom smislu više od 4000 sati koje je trebalo pripremiti materijale, osigurati ljude, dođu u određeno mjesto, otići sa infrastrukturom, čitač osobnih iskaznica, spravljanje formulara, provjere su li upisani poseban birački popis, ukoliko nisu, potpisivanje zahtjeva za upis. Cijeli sustav koji je bio pokrenut je izuzetno velik, koji je pretpostavio angažiranost velikog broja ljudi sa velikim količinom sati. I to je ono što jeste najveći, kako bih rekao, nedostatak ovog izbornog procesa, da morate uložiti preveliki napor, jer su procedure i više nego složene, zahtjevne, gdje imate relativno mali broj subjekata kada su u pitanju ovjere javnih bilježnika. Teritorije nekog grada imate, recimo Subotice, gdje je najveći broj elektora, tek 3 javna bilježnika koji su svaki dan nakon radnog vremena odlazila u naselja, prikupljali, bili na raspolaganju za ovjeru potpisa. Međutim, bio je problem na koji način najveći broj ljudi u jednom kratkom vremenskom razdoblju dovesti na jedno mjesto kako bi dali svoj potpis podrške. Plus je bio vrijeme poljoprivrednih radova, najintenzivniji jesenjih, vadila se šećerna repa, sijala kukuruz i suncokret, se žnjali, oralo se za sjetvu uljane repice, pripremala se sjetva pšenice i tako dalje. Drugim riječima, jedan vrlo nezahvalan i taj, da kažemo, prirodni. Da, izazovan u svakom smislu, ali uspjeli ste. Da, i više nego smo uspjeli. Mi smo mislili da nećemo doći toliko puno sa brojem elektora, ali smo bili sigurni da ćemo 60 imati. Tako da smo se mi u nekom smislu iznenadili, budući da smo vrlo posvećeno u jednoj pozitivnoj atmosferi sve radili. Našoj izbornoj pobjedi ne može nitko ništa zamjeriti. Ona je posljedica dugotrajnog procesa dogovaranja ključnih ljudi, usuglašavanja kandidata, stvaranja osnovnih pretpostavki za realizaciju, plan. Imali smo vrlo snažnu i medijsku kampanju, naposljed kad su u pitanju društvene mreže, sa dnevnim objavama naših podataka, gdje će se prikupljati i tako dalje. Znači, i mi smo unutar same stranke Demokratske saveza Hrvata u Vojvodini, ali i cijele zajednice, čini mi se, još bolje se posložili, institucionalno se razvili, da možemo i tako složene, zahtjevne poslove za kratko vrijeme i više nego kvalitetno realizirati. Iskristalizirala se u biti nositeljica te vaše liste, je li tako? Tako je. Mi smo u izbornu kampanju, sam proces prikupljanja
potpise za podršku našim elektorima išli sa jednom malo neobičajnijom, a u demokraciji poznatoj stvari da smo fokus stavljali na elektore, na osobe koji će prikupljati u lokalnim zajednice, privući dovoljan broj, da kažem, glasača, a unutar tog onda procesa osnažili smo razgovore tko bi mogao biti onaj koji će biti nositelj liste. Na koncu se tako posložilo da je najveći broj elektora, najveći broj sudionika u tom procesu dao povjerenje nositeljice liste Jasne Vojnić-Hajduk, ona inače najbliža suradnica bila aktualnog predsjednika Slavena Bačića, žena od njegovog povjerenja, savjetnica za razvojne programe i više nego uspješno je... Isto i Subotice. Više nego uspješno je odgovarala na izazove s kojima se suočavala. Prepoznata je kao ona koja može biti prva među jednakima, koja će raditi u naredne 4 godine na poslovima funkcioniranja ne samo Hrvatskog nacionalnog vijeća, nego uopće dionik svih važnijih procesa unutar hrvatske zajednice. Meni je to i više nego važno što smo i kao zajednica sazreli da nositeljica jedne vrlo važne dužnosti unutar naše zajednice može biti žena, jer smo do sada bili često svadani patriarhalnim obrascima, dominacije muškaraca i tako dalje. Sada smo, čini mi se, uspjeli napraviti taj povijesni iskorak i dati prostor da se na prvom mjestu vjerojatno najvažnije ustanove unutar hrvatske zajednice izabere žena. To isto smatram na simboličkom planu važnim događajem unutar naše male povijesti ovdje Hrvata na istoku. Puno toga važnoga vas čeka. Ja se uvijek zapravo vraćam na status u političkom smislu. On je jako važan i uvijek naglašavam i podsjećam da ste zapravo vi osobno jedini zastupnik, odnosno poslanik u Srbijanskoj skupštini iz redova hrvatskog naroda, ali ne izabran kao takav, dakle kao manjinski poslanik, nego ste došli kao DSHV-ov, odnosno DS-ov poslanik ovdje u skupštine, koja broji, koliko mi se čini, negdje oko 250 poslanika. Jako loše mi je svojedobno, čak ovo ljeto odjeknulo i razmišljanje same premijerke Brnabić, koja je na izravno pitanje vezano za realizaciju onoga što je dogovoreno deklaracijom, a to je zapravo taj mandat, rekla kako zapravo za to ne vidi nekakvu potrebu. Ja sad parafraziram. Ja. U svakom slučaju, s druge strane, određen optimizam je uslijedio nakon posjeta Aleksandra Vučića Zagrebu, jel? U čijoj delegaciji ste po prvi put vi bili. Što je danas u tom političkom smislu? Ipak je parlament zapravo najbitnije mjesto odlučivanja. Kakva je vaša pozicija danas u parlamentu? Kakva je budućnost? Očekujete li da će za sve ono što je obećano zapravo doći do realizacije, to možda i operativno, ali i simbolički vrlo važnog mjesta, zagarantiranog mjesta za hrvatsku manjinu ovdje u Srbijanskoj skupštini? Pozicija narodnog zastupnika ima specifičnu političku težinu unutar političkog polja, društva, države, Srbije. Sama činjenica da ja jesam ili da hrvatska zajednica ima svoga predstavnika jeste i više nego važna politička poluga da vi možete govoriti o problemima i da možete biti dionik određenih procesa. Ukoliko niste unutar procesa tih institucionalnih okvira, vi gotovo da u politici djelujete sa ulice. A u tim slučajevima i vaši dosezi, vaših nastojanja su i više nego skromni. Činjenica jeste da smo mi u koaliciji kao Demokratska stranka Hrvata u Vojvodini na listi Demokratske stranke izborili jedan mandat. Posljedica je s jedne strane spremnosti Demokratske stranke i tadašnjeg vodstva na čelu sa Bojanom Pajtićem, koji je rekao Demokratska stranka mora osigurati Hrvatima civilizacijsko načelo da budu zastupljeni u parlamentu i to je naša politička obveza, jeste bio osnov da ja uđem u tu vrstu saveza s njima i da izborim ovu poziciju. Do tada
a i nakon toga mi sa drugim političkim savezima, naposlednji koji su na vlasti od 2012. to je 2014. a to je grupacija oko Srpske napredne stranke, nismo nikada imali nikakvu komunikaciju, ni suradnju, niti je bilo riječi o bilo kakvim ponudama. To nam se naravno kasnije predbacivalo da smo mi dio tih snaga bivšeg režima i tako dalje, što smo mi, kako bih rekao, ne nijekali, ali smo ukazivali na određenu vrstu specifičnosti našeg položaja. Mi smo izborili tu poziciju jer drugih ponuda nije bilo. Ono što smo ostvarili sa pozicijom narodnog zastupnika jeste da smo postali nezaobilazni čimbenik u hrvatsko-srpskim odnosima i da se naša pozicija morala respektabilirati kada je u pitanju komunikacija. To se efektuiralo tijekom službenog posjeta Zagrebu predsjednika Vučića, gdje je hrvatska strana, budući da je sa hrvatske strane bio i predstavnik Srpske zajednice, narodni zastupnik Milorad Pupovac, da neka vrsta paralele bude i sa naše srbijanske strane. Ta mogućnost da ja budem dio državnog izaslanstva otvorila je sljedeće perspektive. Mogao sam neposredno iz Zagrebu govoriti o potrebama, položaju, problemima hrvatske zajednice u Republici Srbiji i na taj način otvoriti institucionalne oblike kanale komunikacije sa najvišim predstavnicima vlasti. Po prvi puta tada je predsjednik Republike Aleksandar Vučić priznao da Hrvati u sebi imaju problema. Nakon dolaska iz Zagreba imali smo nekoliko susreta. Napravili smo listu prioritetnih naših zahtjeva koji smo počeli uspješno realizirati. Neki su od njih realizirani, neki su u procesu realizacije, neki su tek započeti, o nekima se još razgovara, koji su složeni i tako dalje. Subotička deklaracija, da se vratim na vaše prvotno pitanje, u prvoj točki govori o naporima da se poboljšaju položaj Srba u Hrvatskoj i Hrvata u Srbiji na način da se primijeni međudržavni sporazum. Međudržavni sporazum eksplicite pretpostavlja institut garantiranih mandata, što u Hrvatskoj postoji na svim razinama vlasti, plus garantirano mjesto u izvršnom segmentu vlasti na lokalnoj razini vlasti, dok u Srbiji to tako što ne postoji. Naš politički temeljni zahtjev jeste... Ko se opire tome? Jel osjećate te otpore? Zašto postoji otpor tome? Zato što u Srbiji ne postoji spremnost, ne samo kada je u pitanju politička klasa koja je sada na vlasti, nego garnitura koja je bila ranije, pa i u akademskoj zajednici koja promišlja i stvara neku vrstu softvera za odluke kada su u pitanju politička reprezentacija nacionalnih manjina, da je institut prirodnog praga ono što jeste rješenje koje je minimalno korektno, koji ide u funkciji interesa pripadnika hrvatske manjinske zajednice. Mi smo nakon 3-4 izborna ciklusa bili svjedoci da to ta vrsta instituta jeste i odgovara samo brojčano većim manjinama kao što su bošnjačka i mađarska ili teritorijalno koncentriranim kao što je albanska. Oni su do sada jedine zajednice od desetak brojčano jačih koji bi eventualno mogli iznijeti tu vrstu izazova i odgovoriti, uspjeli ostvariti neovisne svoje zastupnička mjesta. Hrvatska zajednica koja je teritorijalno disperzirana, unutar sebe slabo integrirana, ranjena zajednica. Mi smo jedina zajednica u Vojvodini koja je bila objekt etnički motiviranog nasilja, koja je bila objekt s elementima etničkog čišćenja, gdje je ubijeno 25 ljudi, gdje još uvijek postoji nespremnost da se, kao što sam rekao, ljudi javno angažiraju na planu ostvarivanja manjinskih svojih prava, interesa pripadnika hrvatske zajednice, u stalne napetosti u hrvatsko-srpskim odnosima, uz vrlo često snažne, negativne, antihrvatska raspoloženja, poruke koje dolaze najviše predstavnika vlasti. Sve to usložnjava određenu vrstu vašeg društvenog položaja i artikulacije bilo kakvih interesa ili planiranje i realiziranje određenih aktivnosti. U tom smislu naši zahtjevi i dalje idu vrlo izričito. Dosljedna primjena članka 9 sporazuma o međusobnoj zaštiti manjina kroz rješenja koje postoje u Republici Hrvatskoj. Mi mislim da tu, kada su u pitanju hrvatska zajednica, smo taoci relativno etnički heterogene strukture stanovništva u Srbiji. Postoji jedna logika razmišljanja da bi se nekim lex specialisom moglo hrvatskoj zajednici to učiniti, ali bi to sigurno osnažilo aspiracije drugih nacionalnih manjina, pa bi se, kao i u Hrvatskom saboru, jedna značajna kvota narodnih zastupnika pojavilo
iz redova nacionalnih manjina koji bi možda onda bili u situaciji kao u Republici Hrvatskoj da određuju budućnost i sastav novih vlada. Mislim da i tu postoji određena vrsta rezervi, protivljenja da se koncept koji postoji u Hrvatskoj, kad bi se, kako bih rekao, primijenio na sve manjine, bio bi daleko veći. Ono što daleko veći broj zastupnika i bilo bi sigurno drugačija politička konfiguracija. Ono što nas posebno čini, nećemo reći nezadovoljno, ali smatramo i više nego prijepornim, jeste da institut garantiranih mandata jeste institut koja vanjska politika Republike Srbije inzistira kada je u pitanju i Makedonija, kada je u pitanju Rumunjska, kada je u pitanju Kosovo, kada je u pitanju Hrvatska. Oni se ne održu tog mandata, ali na unutarnjem planu oni tu vrstu, kako bih rekao, modela za rješenje pitanja sudjelovanja manjina u procesima donošenja odluka ne omogućavaju. Rekli ste da su neki projekti gotovi, neki su u procesu, neki se pripremaju. Što je ono što je gotovo, možda da izdvojimo, evo ukratko, a onda posebno da izdvojimo ono što je sada u pripremi. Možda je, recimo, meni osobno pokretanje elektorata nešto što je zapravo jedna od prekretnica u kvaliteti življenja hrvatske zajednice na teritoriju Vojvodine. Tako je. To je ključni iskorak kada je u pitanju obrazovanja. Znači, hrvatski jezik ulazi u prostor visokog školstva, što do sada nije bio slučaj, na način da je Ministarstvo znanosti i obrazovanja Republike Hrvatske, poštivajući međunarodne propise, dogovor sa Srbijanskim ministarstvom prosvete, od 1. listopada imenovalo, poslalo i lektor za hrvatski jezik postoji i radi na Filozofskom fakultetu sveučilišta u Novom Sadu. To je, čini nam se, vrlo važna, ne samo karika koja će biti u funkciji razvoja i unapređenja nastave na hrvatskom jeziku u Vojvodini, nego mislimo da je ključni iskorak i kad je u pitanju ulazak u prostor visokog školstva. Naša očekivanja idu ka tome ne da samo taj lektorat postoji, da je lektor radi, nego da on bude funkcionalan lektorat koji će biti u funkciji rasta i razvoja obrazovanja na hrvatskom i da bude ona stanica iz koje će se vremenom stvoriti katedra za hrvatski jezik. Već znate priču oko kuće Bana Jelačića. 600.000 je iz vlade Republike Srbije odobreno novca. Kuća je kupljena i ona je sada u fazi prepisivanja ulaska u posjed. Ona se nalazi u Petrovaradinu. To je rodna kuća Bana Jelačića. Ona ulazi u posjed Hrvatskog nacionalnog vijeća i rješaju se imovinsko-pravni odnosi sa bivšim vlasnicima i vrlo brzo će se krenuti u restru, njezinu popravku i stavljanje u namjenu. Kada su u pitanju drugi procesi u stvaranju tih rješenja, kada je u pitanju infrastruktura, Dom kulture u Tavom kutu je počeo se renovirati. Most na jednom rukavcu Dunava u Monoštoru, koji je vrlo važan za život lokalne hrvatske zajednice, također počeo se rekonstruirati. Kada je u pitanju dijalog sa crkvom, otvoren je i oni su samostalno na susretu svih biskupa katoličke crkve sa predsjednikom Vučićem otvorili određena pitanja, počela su se i rješavati kada je u pitanju školstvo unutar katoličke crkve, socijalni status i kada je u pitanju određeni izazovi u području restitucije crkvene imovine itd. itd. Isto bilježimo pomak kada je u pitanju obrazovanja na hrvatskom u smislu da potreba za institucionalno primjerenijem i sustavnijem rješavanju pitanja udžbenika također ima svoju ustaljenu dinamiku i vidimo da tu više nema ne opstrukcije koje smo ranije nailazili od strane predstavnika instanci vlasti u prosvjetnom segmentu, nego imamo proaktivan, pozitivan odnos, nikakve zapreke. Isto je tako kada je u pitanju povećanje financija za određene do tada podzastupljene dijelove Hrvatske kulturne udruge koji su bili zakinuti, povećane financijska sredstva, povećane pokroviteljstvo najvažnijim hrvatskih kulturnih manifestacija. Recimo, Dužijance ove godine bilo pokrovitelj strane pokrajinskih predstavnika vlasti. Predstavnici vlasti su se počeli učestalije pojavljivati na priredbama o značaju za hrvatske zajednice i slati poruke koje su u funkciji ohrabrivanja, poticanja itd. Znači, neka vrsta integracije unutar srbijanskog i prostor javnosti i politike pozitivnih priznanja, što smo također tražili od predsjednika Republike. Radili smo i neke procese
započeli aktivnosti kada je u pitanju memoriranje zločina nad Hrvatima u Republici Srbiji, stvaranjem nekih javnih obilježja kao što imaju Srbije u Hrvatskoj. I na tome planu imamo određenih pomaka u smislu da smo započeli razgovore, stvaramo neki okvir naših jedinstvenih zahtjeva kojim bi izašli pred srbijanske vlasti. Znači, mi i više nego pohvalno se izražavamo kada su u pitanju svi naši dogovori. Međutim, ono što ujedno ističemo jeste kada se stvaraju nove inicijative, društvo je živo tijelo, kako bih rekao, Hrvatska zajednica je živa zajednica, mi imamo određene inicijative. Još uvijek, nažalost, bilježimo da strukture vlasti na lokalnoj razini ne prate pozitivno, ne odgovaraju pozitivno nego na te naše zahtjeve koji su legitimni i legalni, nego nailazimo na opstrukciju. To je slučaj početka obrazovanja ove godine za prvi razred u Beregu, gdje je svih 7 roditelja htjelo upisati svoju djecu na hrvatskom jeziku, međutim, različitim radnjama, struktura vlasti na lokalnom nivou, odsustvo podrške jasne sa viših instanci vlasti. Da, kako je to zapravo na kraju završilo? To je na kraju završilo da tamo nema nastave na hrvatskom jeziku, da su različitim glasinama, opstrukcijama predstavnika lokalnih vlasti, zastrašivanjima i ravnateljice škole i roditelja stvarili jednu klimu nesigurnosti. 4 roditelja su ustuknula svojeg zahtjeva, ostalo je 3 dosljedno i tako dalje. Glasine su bile, to samo da kažem, to je vrijeme nakon Oluje, kolovozu, ravnateljica je kroz selo su puštene glasine da će Thompson doći održati koncert na otvorenju te škole, da će se učiti nastava na hrvatskom jeziku po nastavnom planu iz Hrvatske, ne iz Srbije, da će se Srbi prikazivati negativno itd. Drugim riječima, stvarana je jedna organizirana negativna kampanja gdje se kroz razne i prijeteće sadržaje cijela ta najdobro... Gdje se, za naše gledateljstvo, gdje se točno nalazi to selo teritorijalno da ga to smjestimo? To je selo na krajnjem sjeverozapadu Bačke, na Dunavu, sa jedne strane mađarske granice, a sa druge strane teritorij Baranje, onog dijela koji se nalazi u Republici Hrvatskoj. To je jedno iskustvo koje je za nas ostalo određenu vrstu gorčine, jer nije u duhu onoga što je bilo riječi kada je u pitanju predsjednik Aleksandar Vučić. Imali smo sličnu situaciju u Subotici gdje već nekoliko godina pokušavamo jedno poprsje katoličkom svećeniku staviti ispred jedne katoličke crkve gdje je također lokalne vlasti svojim neaktivnošću zapravo nemogućavaju da se poprsje Alekse Kokića koji je nedavno dobio ulicu u Zagrebu. To je jedan katolički svećenik, pjesnik koji je preminuo 40. godine u svojoj ranoj mladosti, 27. godini, u tragičnim nekim okolnostima, se ne omogućava zato što se kroz različite diskvalifikacije, on je ustaški pjesnik itd., na najgrublji, a najnetočniji način zapravo cijela stvar pokušava omesti. Naravno da smo i tu vrstu primjedaba izlagali kada je u pitanju predsjednik Vučić i on je također obećao da će se osobno založiti da se takva vrsta opstrukcije koju još uvijek zatičemo na nekim razinama lokalnih vlasti više ne događa. Naravno da bi mi bili sretni da ne mora svako pitanje, svaki problem građana hrvatske nacionalnosti osobnim angažmanjem predsjednika Republike da se na pozitivan način razriješi, nego da imamo inkluzivne, spram naših interesa otvorene i prateći konstruktivno djelovanje predstavnika različitih razina vlasti. Razumijete da imate, kako bih rekao, pozitivan prihvat svih naših legitimnih interesa. I da se neke stvari zapravo rješavaju same po sebi, ne da zapravo za svaku treba tražiti da se intervenira na vrhu. Vi ste zapravo imali dosta burnu ovu političku godinu. Negdje pola godine zapravo prošlo od neugodnih scena u Skupštini Srbije i napada Vojislava Šešelja i kako na hrvatsku delegaciju, tako i na Aleksandru Jerkov i na vas, na skupštinske zastupnike, narodne zastupnike, poslanike ovdje u Srbiji. Što se od tada dogodilo? Je li Šešelj kažnjen? Je li ga kaznila predsjednica Skupštine? Jesu li skupštinski organi koji su trebali
reagirali. Što se u ovih 6 mjeseci dogodilo? 11. travnja sud u Hagu je donio pravomoćnu presudu kojom je Vojislav Šešelj osuđen na 10 godina zatvora za zločin nad Hrvatima u Vojvodini. To je bila satisfakcija za žrtve progona koje su Hrvati napose u Srijemu 90. godina pretrpjeli i mi smo tu odluku iz tih vizura pozdravili. Prije svega ja kao predsjednik Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini i Nenad Čanak, predsjednik Lige socijaldemokrata koji je 90. godine imao snažno antiratni angažman i vrlo jasnu politiku osuđivanja svih zločina i za onemogućavanja zločina koji su učinili paravojne formacije u Srijemu na čelu sa predsjednikom Srpske radikalne stranke, tada Vojislavom Šešeljem. Nakon tih naših izjava koje su prenijeli mediji u Hrvatskoj i u Srbiji, Vojislav Šešelj je rekao da će on intenzivirati činjenje ratnih zločina, a da će početi od gospodina Čanka i mene. To je bila izravna prijetnja, ako se to stavi u kontekst, izravna prijetnja da ćemo mi biti, neizravna prijetnja da mi možemo biti ubijeni. To naravno nije samo se odnosilo na nas, nego i mene kao predstavnika zajednice koja je bila žrtva. To su i drugi građani hrvatske nacionalnosti tumačili kao prijetnju i njima. Jer ako političkom predstavniku se prijeti, to znači da... U skupštini to može i na nižim razinama. Tu vrstu prijetnje nitko nije osudio. Nitko nije poduzeo nikakve mjere da bi se to provjerili, je li to utemeljeno, nije. To jest, nitko nije ni javno rekao da je to nedopustivo, niti sam ja bio objekt određenih provjera, je li to realno, nije, trebalo li mi neka zaštita ili ne. Da. To je ostalo jednu mučnu... Znači, niste dobili zaštitu u tom trenutku? Ne, nisam dobio zaštitu, da. Niti je bilo tko to javno osudio kao neprimjereno. Oni koji su dio moje neke te parlamentarnog dijela zastupstva, kolege i prijatelji koji su ukazali da je tako što nedopustivo i da to mora biti sankcionirano, barem na način osude od predstavnika vlasti unutar same skupštine, znači predsjednice ili dopredsjednice, oni su bili imenovani najgrubljim imenima. Koleginica Aleksandra Jerkov je nazvana ustaškom kurvom itd. itd. Što je isto ostalo bez ikakve osude kada je u pitanju sama skupština i strukture vlasti. Ono što je za nas bilo najzaprepašćujuće jeste činjenica da vi slobodno možete bilo koga u srbijanskom društvu, a onda i u skupštini, imenovati, zaprijetiti i imenovati na najvulgarniji način i da to nitko ne osudi ili sankcionira, što znači da je tako što dopušteno. I to je ono bilo nekako najgornje. Naravno i kasnije je bilo na tome tragu nekoliko provokacija od zastupnika, prije svega Vjerice Radete, koja je na Twitteru objavila napis da sam ja ustaša kada sam govorio u jednom zakonu da bolje da idem u Hrvatsku, u Zagreb, da tamo govorim, a da ne sjedim tu u Beogradu itd. itd. Bio sam čak optužen od predstavnika koalicijskih snaga vlasti, predstavnika Bunjevaca, ne Hrvata, da je moje obraćanje koje je bilo totalno, kako bih rekao, ne nacionalno obojeno, nego sam govorio o manjkavostima zakona o nacionalnim vijećima nacionalnih manjina, da je bio povod za njemu pismo neko anonimno koje je dobio da će ga netko, neki Hrvat ubiti i tako dalje, što je sve bila neka sinkronizirana igra predstavnika vladajućih struktura unutar skupštine. Hoću reći da ta vrsta odsustva javne osude ili neke vrste zaštite za posljedicu imala da smo još u nekoliko situacija bili u prilici vidjeti na koji način se politički predstavnik Hrvatske zajednice može javno blatiti, negativno označavati, što naravno onda za posljedicu... Ali bez sankcija, bez... Bez sankcija, bez osuda, bez registriranja, bez snažnijega tematiziranja u javnosti. I ono što je također šokantno, vjerovali ne, bez ikakvog interesa iz Republike Hrvatske. E da, to sam upravo htio pitati. Evo, s druge strane, u Hrvatskoj u rujnu zapravo
ne u rujnu, u listopadu, je bio neukusan napad na predstavnika srpske nacionalne manjine, gospodina Pupovca, na Dolcu, kad je gađan sa komadima sendviča. Cijela hrvatska javnost se digla na noge, dakle i svi mediji, i počinitelj tog dijela je pronađen u roku 3 dana. Dakle, reakcija je bila promptna, reakcija je bila naravno i utemeljena, jer to nije u redu, bez obzira što neki kažu da su demokraciji političare treba gađati sa svim, jel? Jer da je to dio demokratskog folklora i da se političare toga ne bi trebali buniti. Ali, u svakom slučaju, radi se o osjetljivom području. No, s druge strane, baš sam ja tada i primijetio nekim od emisija da slična situacija zapravo nije u Srbiji. I da zapravo mnogi napadi na Hrvate, na predstavnice hrvatske nacionalne manjine u Srbiji, zapravo ni do dana današnjeg, iako je puno vremena prošlo, nisu ne samo razriješeni, a kamoli sankcionirani. I da zapravo koliko god se u tom kontekstu može kritizirati srbijansku državu, na neki način može se kritizirati hrvatsku državu koja premalo čini da bi zapravo vršila pritisak na Srbiju, jer bez obzira na sve, Srbija je zemlja koja je u čekanju, dakle u čekaonici za ulazak u Evropsku uniju. Hrvatska je unutra, ima sve instrumente na raspolaganju s kojima može vrlo elegantno vršiti pritisak na Srbiju. Pogotovo kada su u pitanju, dakle, ova prava, dakle, elementarna ljudska prava hrvatske manjine u Srbiji. Zašto je tome tako? Je li imate, dakle, kritičku notu ne samo prema Srbiji, nego i prema Hrvatskoj? Da, najprije ću reći da je stupanj demokracije i obrasce koji se primjenjuju u takvim slučajima razvijeni u slučaju Hrvatske. Vi ste vidjeli, ako imate etnički motivirani ili naznaku etničko motivirani incidentu ili nekoj vrsti, kako bih rekao, problematičkog ponašanja, vi onda imate interes najviših struktura predsjednika države, vlasti, predsjednika države. U ovom slučaju premijer odmah reagirao i rekao da se odmah nađe. Tako je, da je kontaktirao, nazvao žrtvu, da je kontaktirao, da je osuđen, u smislu da je to društveno neprihvatljiva takva gesta, i naravno imate kasnije mehanizme ministarstava sile, pronađite vinovnika, utvrdite povod, razlog i tako dalje, to jest vidite imali tu elemenata za kazneno djelo. To su obrasci uvijek kada su u pitanju etnički motivirani incidenti u demokratskim društvima. Ovdje je to izostalo. Nije bilo kontakta službenog, mene kao moguće žrtve, nije bilo javne osude, niti je bilo pokrećene mehanizma od ministarstava sile da vide tužiteljstvo, je li je to realno, nije realno, imam ja neki osjećaj da se osjećam sigurno, nesigurno. Primetio sam da se netko, kako bih rekao, sumnjivo ponaša oko mene i tako dalje i tako dalje. Znači, izostala je svi demokratski mehanizmi, obrasci djelovanja države u takvim situacijama. I to je ono što brine. Sa druge strane, vidjeli ste da je gospodina Pupovca nazvao još isto večer i predsjednik Republike Srbije. U smislu da vidi je li što se dogodilo. Tako da, neposredna... da, kako je primio pogodak sa latom. Tako je. Vidjeli ste neposredan interes najvišeg predstavnika vlasti, najvišeg političkog autoriteta za tu vrstu. Sve je to izostalo kod Hrvatske. Hrvatska nema osjećaj za Hrvate izvan Hrvatske, to smo nekoliko puta, nema razvijene politike, nema razvijene mehanizme, način na koji reagira u datim situacijama. Predsjednica Republike Hrvatske je mene primila nakon 10 dana na moju inicijativu. Razgovarali smo o tome i rekao sam da Hrvati u Srbiji očekuju tu vrstu poruka i tu vrstu geste kada su u pitanju ovakve situacije. Naravno da mi ne bi trebali ni u kom slučaju i ni na koji način doljivati ulje na vatru, kako se to kaže žargonski, kolokvijalno, ali sigurno da ne smijemo dopustiti da temeljni osjećaj Hrvata u Srbiji bude da smo ostavljeni sami. Često puta, nažalost, imamo to iskustvo da na složenosti, neprijatne situacije, situacije kada smo objekti različitih objeda, u situacijama kada smo čak i objekti prijetnje, da imamo osjećaj da smo ostavljeni sami. To se kroz geste prijame, interesa, neke vrste, kako bih rekao, slanja poruke, nedopustivosti, eventualno razgovaranje sa kolegama iz Srbije, predstavnicima vlasti itd., može onda nadomjestiti. Jer nije u pitanju tu, da ne mislite sada i vaši gledatelji, moja osobna pozicija. Ono naravno da uračunava rizik, nego to je i pozicija svakog čovjeka.
Da, vaša pozicija je zapravo vrlo eksponirana pozicija u političkom smislu. Zapravo vi ste na najeksponiranijoj poziciji. Tako je, a mi to mjerimo svakog dana. Prošle godine upisalo prvi razred 27 učenika na hrvatski jezik, ove godine 17. Jer je prostor straha bio veći, jer su antihrvatske poruke bile presnažene u Hrvatskoj anti... Gdje konkretno? Pa u obrazovanju na hrvatskom jeziku. To je Subotica i okolica. Da. Znači imamo vrlo jasnu egzistencijalnu reakciju građana hrvatske nacionalnosti. Ne osjećamo se slobodno. Ne osjećamo se sigurno. Da, sigurno. To što sam htio sada pitati, zapravo kako običan Hrvat, dakle najobičniji, najprosječniji Hrvat, u Srbiji živi danas, dakle u Vojvodini, u Subotici, u vašoj sredini. Kako izgleda njegov život? On se bori prije svega za osiguravanje minimalnih egzistencijalnih potreba. Srbija je zemlja koja ima najmanji bruto nacionalni dohodak u Europi. Znači, pozicija siromašnog čovjeka jeste dominantna razumijevanje svakog Hrvata ovdje ili većine Hrvata ovdje. Hrvati u Srbiji, to često ističemo, danas su vjerojatno najsiromašniji Hrvati na svijetu, jer je Srbija, rekao sam, ima najmanji bruto nacionalni dohodak. U tim još dodatnim otegotnim okolnostima jeste i to što su Hrvati, za razliku od nekih drugih zajednica, više isključeni iz procesa, iz struktura moći, iz struktura financijskih institucija, iz struktura državnih službi, tijela uprave i tako dalje. Sa druge strane, rekao sam, društveni ambijent nije uvijek naklonjen. Znači, imate vrlo snažne antihrvatske poruke koje nisu usmjerene spram nas, hvala Bogu, nego spram tijela, događaja u Republici, osoba u Republici Hrvatskoj. Ali ako vi imate stalno da vaš matični narod, ono što se veže uz Hrvatske, uz Hrvate, jeste negativno, to i vama stavlja određenu krimen, imate određen otegotnu razumijevanje vašeg položaja i javlja se nespremnost da se uvjeti u javnom životu, jer to pretpostavlja rizik. Hrvati i Hrvatska jeste nešto što je negativno. To, hvala Bogu, nije in continuum, ali s vremena na vrijeme se intenzivira. U kolovozu ove godine je bilo gotovo neizdrživo zbog poznatih događanja oko 5. kolovoza i posljedice koje su uslijedile nakon i govora u Kosovskoj Mitrovici premijera. Da zaključimo, da ne idemo puno u širini s obzirom na to da i nemamo puno vremena. Koliko zapravo ovo što ste upravo sad spomenuli, tu zadržite misao, znači situacija oko 5. kolovoza, tako, koliko zapravo to govori o stanju u kojem se Srbija kao država danas nalazi? O njenim demokratskim procesima, o mogućnosti Srbije da se konačno suoči sama sa sobom. Dakle, da se suoči ona s činjenicom da rat nije počeo 5. kolovoza 95. Slušao sam ja govore. Često znam pročitati u novinama da je rat počeo 5. kolovoza 95. Dakle, kad će Srbija shvatiti da je njena uloga u pokretanju ratova na području bivše Jugoslavije bila ključna i prvenstvena? Kada će se ovo društvo suočiti ili smoći snage suočiti se s tim i koje su to politike koje to mogu napraviti, dakle, demokratizirati srbijansko društvo? To je vrlo složeno pitanje. Ono što jeste sigurno činjenica da je spremno za suočavanje, objektivno sagledavanje događaja 90. godina splasnulo i da imamo neku vrstu revizije onoga što je bilo do 2012. i 2014. godine, a nakon 2000. kada je u Srbiji postojala određena vrsta kritičke i energije i unutar vladajućih struktura da se o događajem iz 90. govori i iz vizura odgovornosti Srbije, političkog vodstva Srbije, JNA i svega onoga što je bilo na sceni. Te spremnosti i tog nekoga priznanja udioništva u krivnji manjka nakon 2012. to je 2014. godine i danas smo svjedoci gotovo da krivica za sve je na strani drugih. Je li to u slučaju Kosova ili Hrvatske, uvijek su drugi krivi. Pri čemu nemamo generičku vizuru promatranja, nego posljedičnu vizuru. Nenad Čanak je rekao, Oluja je počela u Hrtkovcima 1991. godine. Ona je samo završnica jednog tragičnog razdoblja. Hoće li u Srbiji biti spremnosti? Hoće li to, kako bih rekao, za posljedicu imati određenu vrstu trajnijeg razrješenja tih nesporazuma, tumačenjima
u hrvatsko-srpskim odnosima, a vidimo da je ona veliki uteg za ukupnu normalizaciju hrvatsko-srpskih odnosa, ne samo kad su u pitanju nestali, nego kad su u pitanju narativi, tumačenja određenih događaja u sadašnjosti, da u tom odsustvu toga mi zapravo nemamo svjetliju perspektivu. Hrvati u Srbiji, naravno, imaju svoje viđenje kada su u pitanju procesi iz 90. godina. Mi vrlo jasno znamo ko je bio onaj koji u disolucijskim procesima Jugoslavije zapriječio određene normalne poštivanje volje naroda. Znamo ko je oružano htio spriječiti demokratske legitimne odluke pojedinih republika. Znamo što su i kakvi se zločini događali, što je bila cijena svih tih napora, pri čemu ne kažemo da zločina nije bilo i na drugim stranima, ali vrlo smo svjesni onoga zašto je odgovorna Republika Srbija. I naravno da kao građani Republike Srbije koji smo lojalni, ne uvijek i ne pozitivno cijenimo određenu vrstu i gesta i narativa. Naposljed kad je u pitanju odnos prema 90. godine. Odsustvo bilo kakve spremnosti da vi govorite o 90. godinama bez priznanja vlastitog udjela u zlu koje se dogodilo, jeste ono što trajno onemogućava bilo kakav dijalog ili bilo kakvu suradnju. U tom smislu mi želimo vjerovati da kad se riješi pitanje Kosova, koje čini mi se samo, kako bih rekao, najvažniji povod da se skrene pozornost i da se onda na antihrvatske resentimane zaigra, a to je u Srbiji relativno politički, kako bih rekao, donosi dosta beneficija, naravno na kratke staze, da će se u jednom relaksiranijem onda odnosu i taj kompleks pitanja suradnje sa Hrvatskom, napose ako Srbija inzistirala i dalje u njezinom vodstvu na europskim integracijama, da će i to pitanje nabiti neku vrstu racionalnog okvira za razrješenje. Gospodine Žigmanov, ja vam se zahvaljujem na ovom gostovanju i naravno želim puno sreće, uspjeha i što je moguće više konkretnih i boljih projekata za ovih 58.000 Hrvata koji žive trenutno u Republici Srbiji. Hvala i vam. Poštovani gledatelji, gledali ste još jedno izdanje emisije Regional. Ostanite uz naš program. Lijepo vas pozdravljamo. Do gledanja.